Poslanik Adrijan Vuksanović, a nek se pripremi poslanica Branka Bošnjak. Hvala vam, gospodine potpredsjedniče, uvažene dame i gospodo, dragi građanke i građani Crne Gore. Život je širije od svakog zakonskog propisa. I zakonodavstvo u velikoj mjeri nam kontrolira i određuje život, ali istodobno mora i da prati život. Nove okolnosti traže nova rješenja. Shodno tome, ne moram napominjati kolika je bila potreba za odgađanjem izbora u Tivtu. I možemo sada tražiti određene pravne nijanse u opravdanost ili neopravdanost toga, ali ono što definitivno opravdava taj čin je konkretnost opasnosti od korona virusa. I vidimo i na ovom primjeru kako pandemija s kojom se suočavamo zapravo prodire u sve pore našeg društvenog, političkog i svakog drugog života. I shodno tome moramo mijenjati i određene zakonske okvire. Tako da u tom pogledu nema se puno što reći. Svakako da ovih dana slušamo poruke koje idu u skladu sa pozivom na zajedništvo, juče sam govorio o socijalnoj distanci, iako ja više volim reći fizička distanca, ali i neophodnost duhovne blizine. U ovom vremenu kada sve tri monoteističke dominantne religije obilježavaju svoje svetkovine ili su kalendarski pred njima, a u kontekstu te duhovne blizine želim s ovog mjesta prenijeti jednu finu poruku koja se nedavno desila u Bosni i Hercegovini. Kada su katolici obilježavali najveću svetkovinu svoje vjere Uskrs, na prostoru općine Rama Prozor izbio je požar. I tada su njihovi susjedi, Bošnjaci, muslimani, rekli: vi slavite Uskrs, a mi ćemo gasiti požar umjesto vas. I to je jedna duboka poruka. Imamo i mi ovdje svojih požara. I dobro bi bilo da se ugledamo upravo na ovaj primjer. I da cjelokupnu ovu situaciju u kojoj se nalazimo shvatimo kao poziv za nasljedovanje duhovnih vrednota. U prvom redu zajedništva i solidarnosti. Meni je drago ako već govorimo o svemu ovome da sam ponosan što je i humanitarna organizacija u okviru Katoličke crkve u Crnoj Gori, u okviru Barske nadbiskupije i Kotorske biskupije, a djelovanjem humanitarne organizacije Caritas, u mnogome pomogla i pomaže institucijama Crne Gore. I na koncu, da nas naši susjedi, muslimani, počinju sveti mjesec Ramazanskog posta. U ime Hrvatske građanske inicijative ja im od srca čestitam Ramazanski post i vjerujem da će oni svojim duhovnim i svakim drugim djelovanjem davati konstruktivan doprinos na društveno-političkoj sceni Crne Gore. Hvala vam. Hvala vam, poslaniče Vuksanović. Hvala također i na čestitkama.